Pardon, blajski Pyro fanovi, evo na ovom su novoj epizodi blajskog Pyro čovjeka. U današnjem epizodi neće bi pucao i testirao, već će biti jedan krotak informativni video. A ovo sam video odlučio napraviti zbog toga što kanal pomalo raste, imao se više preplatnika i sve su to ljudi koji nisu iz ovog ovdje područja, već iz raznih dijelova Hrvatske. I zato ja svakodnevno dobivam na desetke pitanja, a to je zašto ja ovako pričam. Ovo video govorim književno da bi me svi razumjeli, ali ostali će ponovno biti na oni moj način. Dakle, svaki dio u Hrvatskoj, svako mjesto ima svoj naglasak. Tako i mi ovdje imamo svoj naglasak s kojim mi pričamo. Dubrovčani imaju svoj naglasak, Splićani imaju svoj, Zagrepčani imaju svoj, Zagorci, Slavonci, svako ima svoj naglasak. Tako i mi ovdje imamo svoj, mi se ovdje razumijemo, a čin idemo na primjer u Split, nos nitko ne razumije. I mi to znamo, ali jednostavno, ja sam ovaj kanal napravio zbog ljudi koji su iz Blata. Jednostavno, ne koni sad samo zbog toga što imam više preplatnika promijenit cijeli smisao kanola i počet rodit na skroz drugačiji način. Jednostavno, ako vam se sviđa, gledajte, ako vam se ne sviđa toj način na koji je o rodini pričao, jednostavno, zatvorite moj kanol i gledajte nekoga iz Zagreba ili izdje već, jer ću ja nastaviti roditi ovako kako sam on do sad rodi. A drugo često pitanje je iz gdje sam. Dakle, zapamtite, ja sam iz Blata, zato se zove Blajski, iz Blata na otoku Korčuli. Dakle, to su bile te dvije stvari koje sam vam htio reći. Dakle, ako vam se ne sviđa, ne gledajte i pomirite se s tim da mi tako ovdje pričamo i da ja ne pričam samo tako u videima, već je to moj normalni govor. I drugo je da zapamtite da sam ja iz Blata na Korčuli. Jedno ga, to bi bilo sve za današnju epizodu, vidimo se u sljedećem videu.